Ja sam Božo Radić, specijalist gastroenterologije. Dobrodošli u Polikliniku Ambroševo. Radi se o kroničnoj recidivirajućoj bolesti. Važno je o debljini reći da nije slabost karaktera, nedostatak volje ili želje, već da se radi o jednoj vrlo kompleksnoj bolesti koja je uvjetovana različitim stvarima. To je važno reći iz razloga što postoje mnoge predrasude i stigmatizacije debljine. Međutim, naše tijelo funkcionira na način da naš mozak regulira koliko hrane unesemo, ali isto tako koliko je skladištimo u našem organizmu. A to ovisi o brojnim čimbenicima, o našoj genetici, o našem okolišu, socioekonomskim uvjetima, navikama, crijevnom mikrobiomu, drugim bolestima i stanjima itd. Svakako primarno je promjena životnih navika koja je uključena u sve korake liječenja debljine. Edukacija o prehrani, namirnicama, pripremi hrane, adekvatnoj tjelovježbi koja je personalizirana, što bi bilo najbolje. A od drugih metoda koje su postojale do danas bile su zapravo neinvazivne metode poput lijekova starih koji nisu bili toliko učinkoviti kao i danas i postojala je zapravo kirurgija. Kirurgija koja je vrlo invazivna metoda i vrlo učinkovita. Između toga postojale su invazivne nekirurške metode poput ugradnje intragastričnih balona, tako da može se reći da je donedavno bio jedan prostor koji nije bio ispunjen. Danas postoje nove metode liječenja tjelesne težine, to su farmakološke metode, lijekovi. Tako da se može reći da smo sve bliže tajni ili znanju na koji način tijelo regulira tjelesnu težinu. Nove metode liječenja obuhvaćaju nekoliko molekula koje su već na tržištu i brojne druge koje dolaze. Tako da je to novi pristup u pomoći brojnim ljudima koji pate od debljine i nadamo se da će do 2030. godine značajan zamah ta terapija doživjeti. Takve su projekcije. Ti lijekovi su pronađeni kao svojevrstan dodatan učinak regulacije dijabetesa i zapravo se radi o molekulama koje naš organizam sam luči i mozgu javlja signale da je sit, odnosno smanjuje osjećaj gladi, usporava probavu i regulira šećer u organizmu. Industrija je te molekule promijenila na način da one žive duže u našem organizmu jer naše prirodne molekule žive kratko i signalizira u mozgu koliko ćemo hrane unijeti, odnosno kad ćemo prestati jesti. Tako da danas je sva priča oko mehanizama kojima se može kontrolirati taj unos. Debljina je, kao što smo rekli, kronična recidivirajuća bolest i prema svemu izgleda da će terapije biti vjerojatno dugoročne. Kojim načinom, kojim tempom ili kojim doziranjem je pitanje, ali ono što se sigurno zna je da je debljina povratna bolest i kod prestanka terapije dolazi do povrata tjelesne težine. Međutim, ne treba zaboraviti ono što je važno, da nije stvar u debljini tjelesna težina sama po sebi, nego povezana sa brojnim drugim bolestima, srčano-žilnim bolestima, bolestima lokomotornog sustava, dijabetesom, kolesterolom, povišenim krvnim tlakom. Zbog toga što je debljina rizični faktor tih bolesti, treba je regulirati. Ono što je zanimljivo i novo je da je pokazano da neki od tih lijekova smanjuju rizik kardiovaskularnih oboljenja i 20%.